Mlada Hrvatska U21 reprezentacija okuplja se 3. lipnja u Zagrebu te putuje na pripreme u Medulin gdje će se spremati za nadolazeće europsko prvenstvo koje će se igrati u Italiji i San Marinu. Izbornik Nenad Gračan pozvao je 25 igrača koji će u sklopu skupine C igrati 18. lipnja protiv Rumunjske, 21. lipnja protiv Francuske, a 24. na redu je Engleska. Na popisu nema nekoliko zvučnih imena poput Ćorića, Letice te Palaverse. Izduplirali praktički na pozicijama svim igrače, tako da na desnom beku imamo praktički dva stopera, ne? Odnosno igrače koji su i polivalentni, koji mogu odigrati na oba dve pozicije. I tu mi je sigurno jako žao što je i Karačić počeo kvalifikacijski ciklus sa nama, međutim otišao u drugu reprezentaciju, znači da na nekim pozicijama zaista nemamo neke veliki izbor. Ne? Tako da smo tu izduplirali igrače po pozicijama. I mislim da ono gdje najmanje problema praktički imamo, to su naši vezni igrači koji su i u kontinuitetu i koji dobro igraju. Što se tiče napadača, tu je Jakoliš koji je odigrao zaista dobre kvalifikacije, međutim nema kontinuiteta sada, manje igra. Tako da da smo tu pozvali Kulenovića koji je sad u Legiji, koji je bio s nama protiv Italije na ovoj prijateljskoj utakmici, pa ćemo vidjeti i odlučiti u konačnici ko će ići za San Marino. Bez obzira na jako tešku skupinu, ova reprezentacija ima svoj cilj. Prvi puta nakon 2004. godine, eventualni plasman u polufinale značio bi i premijerni odlazak na olimpijske igre u Tokio iduće godine. Očekivanja normalno već, kad smo se plasirali, normalno da želimo napraviti rezultat. Mislim da ova generacija to može. Ono što je vrlo bitno, da u svemu tome na vodilja bude naša reprezentacija, dečki koji su osvojili drugo mjesto, sigurno da uz tako jedno zajedništvo i kompaktnost i disciplinu, da onda se mogu desiti dobri rezultati. Međutim, ovo takmičenje je zaista zahtjevno, zaista se radi o top reprezentacijama mladima, sigurno da će biti vrlo, vrlo teško i u skupini. Međutim, treba biti optimističan, igrači su željni tog natjecanja, prema tome vjerujem da će biti dovoljno motivirani, dovoljno disciplinirani da ostvarimo i rezultate.